uhodimo svoga brata. A pogledajte u našem stanju kako je, koliko je špijuna među nama, koliko je špijuna među Arapima, koliko je neprijatelje među samim Arapima jedni sa drugima. To vidite iz ovoga haosa koji imamo u arapskom svijetu. A kao i kod nas što imate. Svak gleda svoje interese i zbog njih donosi određene preporuke i ti si sada mrzak ljudima zato što nisi u njihovim interesnim sferama uključen. To je problem. Ne pitaju jesi li ti prijatelj Allahov, voliš li Allaha, pa te volimo zbog toga, ljudi moji. Ne moraš se složiti sa mnom, ali ja te volim zato što si vjernik, to vjeruješ u Allaha, zato što ćeš biti sa mnom u džennetu, jer onaj ko voli Allaha i svjedoči da je Allah jedan jedini i da nema drugog Boga osim Allaha, ti ćeš ući sutra sa mnom u džennet, ljudi moji. Kako te mogu mrziti? Kako te mogu ogovarati? Jer ti si džennetlija kao i ja. Radiš djela koja radim i ja. I na tom fonu se treba povezivati. Treba da pravimo takvu vrstu stranaka, stranka Allahova, gdje ćemo mi zbog Allaha voljeti jedni drugi. Gdje ćemo zbog Allaha pomagati jedni drugi. Gdje ćemo zbog Allaha pomagati džemat. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Da dajemo od onoga što nas je on obdario, što nam je dao. On nam je to dao, što ti daješ, to je znak da vjeruješ da ti je Allah dao i da trebaš i drugim, da dadneš ili da pomogneš svoj džemat. Ako tako vjeruješ, onda Boga mi je znak da je to pravi ima. Ne moraš ti puno se busati u prsa i govoriti ja sam ujo, ja sam musliman, ja sam odlične vjere. Ne treba, blan. Pokaži svojim djelom. Mi svojim djelom treba da pokažem. Svojim primjerom, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazivao. I zato Allah i traži od nas da njega slijedimo, zato što je on sve što je govorio, to je radio, ono što je radio, to je govorio. Nikada ne bilo kolizije između riječi i djela, kao što kaže naš čuveni šehid i veliki islamski intelektualac kod nas, koga su partizani za rata ubili u Sarajevu i dan danas mu se mezar ne zna, rahmetli šehid Mustafa Busulađić. On kaže u jednom tekstu, kada piše u El Hidaji 43. godine, u harmoniji između riječi i djela Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, kaže on da je jedno govorio, drugo radio, ni 14 godina se ne bi njegova misija potrajala. Nego zato što je ono govorio, to je radio, što je radio, to je i govorio. Zato njegova misija traje 14 stoljeća. I trajaće do sudnjega dana. Upravo zbog toga što ono što je govorio, to je radio. E to nama treba, taj sklad da napravimo i sretnu sintezu između naših riječi i između dijela. Zato Allah često u Kur'anu vidjeti se kaže amenu wa amilu salihati. Povezuje to i nema odvajanja, nije samo amenu. Samo vjerujemo, nego i djelujemo. Na nama je zadatak da na taj način djelujemo i da pokušamo koliko je moguće više da nađemo načina, da nađemo modaliteta da ovo što živimo danas, da proživimo kao insani, ljudi moji.